Ma ja sam zadovoljan, ja na početku sezone, ma ne samo ove, nego i prošle, htjeli smo napraviti atraktivnu Rijeku koja će puno trčat, puno se boriti i puno golova davati. To je bio cilj još za vrijeme Rožmana, onda malo nam je igra bila taka kakva je, ali još za vrijeme Rožmana smo napravili ekipu koja je napravila sjajne rezultate i u Europi i u hrvatskom prvenstvu. A s ovom ekipom smo se sad već u godinu dana uz Tomića i promijenili. Dopeljali smo igrače koje smo htjeli, to je, nije slučajno ništa, nego je jednostavno bila strategija kluba. I tu sam zadovoljan i zbilja sam zadovoljan kako idu, kako rade, kako daju golove. A najzadovoljniji sam svega da smo, mi na kraju dana što puno ljudi ni ne zna, pomladili ekipu. Mi imamo preko 25 igrača do 23 godine, što je jako, jako dobro. I imamo puno potencijala za budućnost u tim igračima. Većina njih već igra, da li u Rijeci, da li na posudbama u prvoj ili u drugoj lizi, ali to je veliki potencijal za Rijeku. Cirka 23 do 25 igrača, tako mladih, bez kadeta još i juniora. A mi sad smo napravili ono što sam ja tio gdje sam rekao, svake godine bar 3 do 5 igrača moraju na neki način biti dio prve ekipe. A sad već imamo igrače koji igraju stalno u prvoj ekipi. Tako da, onu viziju što smo imali, smo napravili, ja sam tu zbilja zadovoljan. Onda bit će rezultata i tih mladih koji će biti u oscilaciji, što je sasvim normalno, samo ih trebamo svi zajedno istrpiti. I ono što sam rekao zadnji put, molim navijače da stanu s te naše mlade, jer njima je najteže, pogotovo domaćim, kad koji put im ne ide, bolje im dati aplauz nego vikat na njih, jer to će im dati veći motiv. Riječka publika je specifična publika i jednostavno oni koji dolaze na gledat Rijeku su ti koji vole Rijeku. Tako da njima je Rijeka dobra i kad dobiva i kad gubi. To je ono što smo mi ponosni svi u klubu i u cijelom gradu i na kraju dana u regiji. No, mi igramo za publiku. Mi smo se dogovorili da igramo za publiku, da bude zanimljivo. Neka oni dobivaju golove dok ih mi dajemo jedan više, ja sam zadovoljan. Tako da, mislim, takva je igra isto. Ako ti puno napadaš sa puno igrača, svi oni koji znaju nogomet, je riskantno, ali tako smo se odlučili igrati i tako ćemo igrati dok ide tako. Imamo dobar tim. Sredili smo to, sad smo reorganizirali omladinsku školu koja je isto dobro radila prije i pokazuje se zato što imamo i mladih igrača u prvoj ekipi, još od Stilinovića koji je zabirao te mlade igrače i jednostavno svake godine pokušavamo ići jedan korak više. Koji put zastaneš u procesu, ali mi uvijek gledamo prema naprijed. Prije smo se nasmijali da jedan ludi zanesenjak ili ludi čovjek je napravio usred ničega u kršu, gdje je samo kamen, jedan predivan objekt ovakav koji je na ponos svih u Novalji, a i dalje i šire. Ovo je jedno zbilja prekrasno zdanje, fantastičan hotel i jako sam ponosan na našeg navijača Ivicu Lukanovića koji je to napravio i gušt je doći ovdje. Ugodno je doći, lijepo je doći, vi koji niste bili ovdje, ovo već radi 3 godine i radi super i baš je lijepo, ajmo to tako reći. Ne trebamo putovati u Portugale, u Turske, nego da se naprave uvjeti da i na našim otocima uz privatnu investiciju kao ovaj hotel i definitivno što gradonačelnik Dabo radi ovdje sa nogometom i terenima, proširenju tih terena, da napravimo neke destinacije koje će biti ne samo za hrvatske klubove, nego jednostavno za klubove iz Austrije ili bližih zemalja koji mogu ovdje doći za par sati i biti uz more, u ugodnom ambijentu, u ugodnom hotelu i ja mislim da je to jako dobra stvar i ovo je početak te priče s ovim turnirom da pokažemo svima, evo, došli su i Dinamo, i Rijeka, i Osijek, i Olimpija i još neki klubovi koji će pokazati da se ovdje može igrati, da se može trenirati i da se može uživati u ovim ljepotama Paga. Koliko sam dobio informaciju, radi se na dodatnom terenu i sigurno će gradonačelnik ovdje napraviti ono što je obećao, jer on uvijek zbilja napravi što kaže. I nadajmo se da taj teren kad dođe će biti više gledatelja i ovih igrača i više timova,
a onda i više gledatelja. Jer imaju lijepi mali stadion koji može sigurno primiti više ljudi. Ja mislim kad to postane popularno, dolazit će više skauta, više ljudi, više gledalaca, više navijača i bit će dobro. Ja sam pozitivan u tome i ove masline će narasti još više, tako da uz buru i sunce Ivica će ih više zaljevati, ali ne, vidite i sami da je ovdje zbilja ugodan domaćinski ambijent. Pak, otok cijeli je zbilja prekrasan, ima svoje čari, nema puno šume, ali ima druge stvari.